Evo, ja sam danas u 3 riječi opisao kako se mi danas osjećamo, biti sretno, ponosno i zahvalno. Sretno zato što ćemo u roku zlatnog sata moći dopremiti pacijente u bolnicu, što je izuzetno bitno. Ponosni smo na sve ove ljude koji ovdje rade, jer njihovim radom, njihovom zaslugom je prepoznat Slavonski Brod da se ovdje napravi heliodrom, pored naravno svih onih ostalih bitnih čimbenika koji su u stvari i doprinijeli da se on ovdje izgradi. Zahvaljujem se ravnatelju bolnice dr. Samardžić i svim njegovim suradnicima, a zahvalni smo vladi Republike Hrvatske, ali i vladi Sjedinjenih Američkih Država. Ovdje je bio otpravnik poslova američkog veleposlanstva u Republici Hrvatskoj, gospodin Lyons, i ja sam i napomenuo da nije prvi put da Sjedinjene Američke Države pomažu ovom dijelu Hrvatske, direktno našoj Brodsko-posavskoj županiji.